3000 metara, naivno, rekordnjaka Hrvatske broja na 1, zbogljena broja na 1, 858, 58 skočara, 4.2.1, iznad je ona Vesela Kraći, Martina Šutova, Ivan Tanković, Stejan Pavle, Petra Katanec i Kevan Komanić, Vlađa Udrka Tanovca. Jedac Bakrači, Šrut, Bartaković, Pavel Bakrač, Radomanić. Također svaki pet krugova prolazi, a ide Ivan Bogova, vidimo. Hrvatski rekorder može biti ovaj za takve sezone 5.41. Nešto bolji pokušaj nego Panovac, njih dvojica u borbi za zlatnu medalju. Roland Varda za proglašenje ubacanje kugle, Roland Varda. Također 60 prepone za proglašenje. Treće mjesto je brončnu medalju, osvojila je za atletski klub Zagreb Ivana Vojnović. Evo nakon bronce na mađarskom mjestu, bronce na seniorskom. Drugo mjesto je za mlađu seniorsku bronkinju Viktoriju Vujović, osvojila razdjevna juniorska bronkinja Sada Sajmina, a zlatna seniorka Lucija Leko Dinamo Zrinjevac pobjeda na seniorskom mjestu. Ubacanje u kugle, čekamo ovdje. Prvi prolaz na 1000 metara. Bjevac tu na 3.10, pa kraći Šutko drži na Taković. Aktualna juniorska rekordetna Agro na 4. mjestu. Pao Petra Kadani, 6. Kadani, 7. Drugi pokušaj Karavca na 5.41. Koščak Mirni Grd, također proglašenje 60 prepone. Žene, seniorici Kovačištinić za proglašenje, a žene Grd Koščak i Mirni. Horvat ima drugi pokušaj na 5.41. Udalje skočila Laura Matko, broj 118, katačica Agroma, a Ivan Horvat ide na 5.41. Gledat će ovdje sada pojačala nakon prvog kilometra. Hrvatske će pokušati kao i Parovac još jedan put. Tamo je za konferencije Vesela Kraća koja je 9.33, ima rekord na otvore, mora rekord Kosova. A Hrvatska je rekordetka Vlaka Miljac sada pojačava, ima dva kruga do prolaza na 2000 metara.
još nominalno druga za prvenstvo Hrvatske. Ispred nje je Bakrači do konkurencija, a treće je Kapljanov četvrta Rodina Kapljanović. 9.51, 26 iznosi juniorski rekord na 3000 metara u Rodina Kapljanović od prvi dvije sezone. Još dva kruga ne prolaze za Rana Mamić Katanac. Bijelac i sljedeći krug prolaz. Treći pokušaj Ivana Paravca na 5.41. Šruca ide ispred Vesena Krači, Sandra Šrut, Dinamo Zimovac, Pavel Bondej, najdraži treći mjesto iza nje, Rodina Kapljanović. Vjerec jučer je rekord na 5000 metara, 5.37, sada prolazi 2000 na 6.12, 6.12 za Vjerec, ovdje je bile podrška za Ivana Paravca, Ivan Paravac. A Bojan Grd, evo može podijeliti medalje. Andreja Ivančević, evo, hrvatska rekorderka, pozdravljamo dvije medalje. Treća je Mija Ljudo, Slovenija Žika Osijek na 60 metara. Jučer vazi juniorski i juniorski rekord, evo, hrvatska seniorska rekorderka, dijeli, evo, vazi juniorski i juniorski rekord medalje. Druga je Kara Korčak, koja je Slovenija Varaždin, zlatnu medalju osvojila juniorska prvakinja Lucija Krder, Dinamo Zagrebac pobjednica 65 mjesta 8.22. Da vidimo da li imamo još povrata, imamo povrata na 5.41, Bjeljac iz 3 kruga. Još 3 kruga za Bojan Bjeljac. 4 za Rakomanić. Šrut još tri kruga, na drugom mjestu. Četiri za Katanec, ide Horvat, 5.41, malo je palilo, malo je palilo, ali odličan pokušaj ostaje onih preskočenih 5.31. Fata na trećem mjestu i dalje, Markaković, 10 metara iza nje, Bijeljac, 400 metara do cilja. Završeno natjecanje u skoku s potkom, vidjet ćemo Paravac i Horvat koji je svoje treće mjesto. Šut ima još dva kruga, sad Dinamo Zimovac za šut ove sezone 10.32, ali sada čini se brža utrka, vidjet ćemo dva kruga za tri kruga za Petru Katanec, a posljednji 400 za Peru Fakar, Dinamo sada ide u posljednjih 200 metara. Ispred njega je treći profil Matija Pavel, da vidimo, vidimo s posljednjih 200 metara. Bjeljac se odilazi i Peru Pavela, Šrut ide sada u posljednjih 200. Sandra Šrut, to je sada 9.02 za Šrut, ulazati u posljednjih 200 metara, bit će to utrka. Ispod 10 minuta za njom, a Bjeljac će pobijediti za 9 minuta i 16 sekundi. 9.15.90 u posljednjem krugu je i Faber i Bartaković. Faber i Bartaković u posljednjem krugu, Bartaković u lovu na svoj juniorski rekord, 9.51. To je trčao Harbađa Junaka, 2.21. Šrut će biti u ciklu Šrut na 9.40 negdje, 9.39, 9.40 negdje za Šrut će biti, a da vidimo sada Faber ovdje, bit će to negdje na granici, ispod 10 minuta. Blizu svog vremena rezultata 9.57 i Bartaković na 10 minuta.
pretjerano na kvalitaciju u posljednjem krugu. Nastavlja se skok udarja. Evo sam znamo da je pobjednik u skoku skokom Ivan Pavlovac. Nakon 10 godišnje vladavine Ivana Borovaka, evo dobili smo novog kronarskog pravaka, čekamo ih na Poskolju. Vlad Taković ovdje na 10.01, Ranka Manić je završila, a dolazi i Petra Katanec negdje na 10.42. Završila 3000 metara, možda je malo popravila koju, ova sekunde svoje osobe. Pa treća je, vidimo 9.50.